Evo, danas smo zatečeni u Moskvi sa jednom neugodnom, bolnom vijesti iz domovine, da je umro naš slavni kapetan, Slaven Zambata, Zambi. I moram priznat da me to osobno jako potreslo, jer sam pred neki dan s njim telefonski razgovarao, kad smo pripremali neke akcije oko zaklade Dinama, gdje je on bio isto uključen. I ako Dinamo, a tako je i on smatrao, svi doživljavamo kao jednu obitelj i kad nestane ili kad ode jedan član, to je i teško i bolno. A Zambata je sigurno bio jedan vrlo vrijedan i vrlo jedan veliki član Dinamove plave obitelji. Jako mi je žao što se njemu to dogodilo jer je bio vrlo vitalan, čak je imao i veliki svojih planova, ali smrt ne bira ni vrijeme ni mjesto, ona dolazi i to je sudbina svakog od nas, tako je ona zadesila i našeg dragog Zambija. Jako ćemo se truditi i moram reći da sam sad svjež, jer sam neki dan u obilasku naših slačionica novi tamo u školi vidio da se jedna slačionica naziva Slaven Zambata. Bio sam jako sretan jer uz slavna imena kao što su Bukovi, kao što je Antolković, kao što je Belfl Lešnik, bio je i Slaven Zambata. U niski naših kapetana od Antolkovića, Belfla, Jerkovića, Slaven Zambata zauzima jedno vrlo, vrlo značajno mjesto. To je bio čovjek koji se jako skrbio i brinuo o svojim suigračima i čovjek koji je vodio o svakom računa. Puno put smo razgovarali i rekao mi je da mu je to jedna od zadaća u ovom periodu života, da se pobrine za svoje suigrače, obzirom da su oni činili jednu ekipu koja je bila nezamisliva u ono doba koliko je bila kvalitetna i čvrsta i privržena plavoj boji. Zambiju je često puta govorio, veli sad predsjedniče ovim poznim godinama, kad sam već došao blizu 80. tek sada vidim šta je značila naša ekipa, ili ako hoćete moja ekipa koju sam ja vodio, i svakim danom sam sve uvjereniji da je to bila ekipa koja je pronesla ne slavu samo Dinamu i zagrebačkom nogometu, nego i hrvatskom nogometu. I zato ova smrt Slavena Zambate, velikana hrvatskog nogometa i velikana Dinama, nam jako, jako teško pada. Koristim ovu priliku iz Moskve gdje smo došli odigrati jednu utakmicu, jer je često puta s nama na tim gostovanja bio i pokojni Zambata, da cjelokupnoj našoj Dinamovoj obitelji, a posebno njegovoj obitelji, izrazim duboku sućut u želji da se ime Slavena Zambata, Zambate nikad ne izbriše i zaboravi.